Poštovani gledalci, Esselamu alaikum u još jednom izdanju emisije Alternativa. Sa nama u studiju je naš gost Alio Efendija Cikotić, dobro poznato lice ovog našeg serijala. Alio Efendija, Esselamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum salam wa rahmatullah, bolje vas našao. Evo, danas u našem druženju govorimo jedan, da kažemo, mali nastavak od prošle emisije kada smo govorili o dužnostima roditelja prema djeci. Danas govorimo, da kažemo, o onom drugom poluvremenu, o dužnostima djece prema roditeljima. Djeca su najveći dar od Allaha dželešanu, to smo spominjali i objašnjavali u prošloj emisiji, i oni kao takvi, naravno, nakon svega onoga što im njihovi roditelji i što su nam naši roditelji doprinijeli, neminovno, što bi rekli, i svjetski i vjerski imaju dužnosti prema svojim roditeljima. Evo da pođemo po redu. Generalno, znači, osnovne neke napomene koje bismo skrenuli pažnju, znači šta su to dužnosti mene kao djeteta prema mojim roditeljima i svi naših gledalca koji jesu djeca. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa manu alahu wa ba'd. Uistinu je prelijepo kada kroz kuranske ajete posmatramo šta nam Gospodar naš zapovijeda i šta traži od nas. Na prvom mjestu la ta'budu illa iyah, da samo njega obožavamo. Wa bil walidaini ihsana, i da roditeljima dobročinstvo činimo. Dužnost djece jeste da ono što su osjetili od ljepote i blagodati lijepog roditeljskog odnosa prema njima i pažnje, jer uistinu vrlo je važno da svako dijete zna da je došlo na ovaj svijet potpuno nemoćno, da je došlo prvo sebebom svojih roditelja, da su oni uzrok njegovog dolaska na ovaj svijet, da onaj ko je sebeb tvog dolaska treba, dakle, i zaslužuje tvoju ljubav, tvoju pažnju i poštovanje. Drugo, da dijete svako zna da kada je došlo na ovaj svijet bilo je potpuno nemoćno, da ona malena beba kada se tek rodi niti zna jesti sama, niti može, dakle, očistiti se sama, niti može hodati, niti bilo šta. Dakle, potpuno je ovisno o svom roditelju. I ne daj Bože da je roditelj nemaran, takvo dijete ne bi uopšte moglo da ostane u životu. Dakle, da su roditelji i biološki sebe, biološki uzrok našeg dolaska i našeg opstanka od tih malih nogu. Pogledajte kako je interesantno da bi čovjek stao na svoje noge. Potrebno mu je u ne znam, najboljem slučaju 8-9 mjeseci da prohoda, ali obično je to otprilike nakon 12 mjeseci. Znači, godina dana je potrebno da dijete stane na svoje noge. Pa nakon toga opet i kad stane na svoje noge i dalje je nestabilno, nesigurno. Pa su roditelji ti koji mu pomažu da i stane na svoje noge, da onda stekne najosnovnije sposobnosti da bi moglo onda samostalno da funkcioniše. Tu ljubav koju su roditelji utkali u svoju djecu, djeca trebaju znati cijeniti i uzvratiti svojim roditeljima. Taj dio samo bola koji je majka osjećala u periodu od obično i danas pogotovo zbog raznoraznih okolnosti, većina žena poprilično teško podnosi i trudnoću, ali dakle period 9 mjeseci majka nosi svoje dijete, njeno zdravlje trpi, kako Kur'an kaže, nakon toga porođajni bolovi. Dakle, to su ipak sve stvari koje roditelj je spreman da podnese. Vidite, i bol i krv, da bi nakon toga došla radost. I djeca doista će biti prava radost svojim roditeljima ako na sve to što su roditelji njihovi učinili za njih uzvrate dobročinstvom. Jer važno je, i Kur'an o tome upravo govori u ovom ajetu, da ako jedno od njih dvoje roditelja, dakle, ili oboje kod tebe starost dožive, ne reci im ni uf. Danas, nažalost, nismo baš svjedoci da ima puno djece koja ovo razumije i primjenjuje. Jer ne samo da nije dozvoljeno da dijete svom roditelju proturječi, da raspravlja sa svojim roditeljem puno, da se grubo ponaša, da se ružno ponaša, nego čak ako mu roditelj kaže hajde sine odradi to, i dijete iako će uraditi, ali da kaže uf,
kao što si mi uz prigovor. Uz prigovor. Dakle, nije dozvoljeno ni kazati uf, ni taj izraz negodovanja ako roditelj nešto traži od nas što je naravno dozvoljeno, što je legitimno, fino, što je u sastavu onoga što je normalno. Zato je bitno da djeca na prvom mjestu od svojih roditelja dožive pažnju i ljubav, a nakon toga kad djeca to shvate da su i oni ti koji će trebati uzvratiti lijepim, zasigurno ja se nadam ako Bog da će biti sve više i više djece koja će lijepim uzvratiti ono što su im roditelji pružili. Ali na prvom mjestu, evo ja napominjem da i u ovom dijelu, evo dok nas naši gledalci slušaju i gledaju, ja se nadam ako Bog da će biti puno roditelja koji će pažljivo pratiti, ali i djece, jer imao sam ja jednog lijepog hadžiju, preselio na ahiret Allah rahmetile, on je nosio jednu knjižicu u kojoj su bile napisane dužnosti djece prema roditeljima. I on je stalno insistirao, jer nije mu baš bila situacija u kući dobra, da stalno kao njegova djeca to čitaju šta su dužna prema roditeljima. Međutim, njegov sin je bio malo mudriji, on kaže, de babo, malo prvo da pročitamo šta je bila tvoja dužnost prema meni. Pa onda kaže da vidimo koliko ću ja uspjeti da uzvratim. Dakle, to je doista međusobno povezano. Da ako se roditelj potrudi da bude pravi roditelj, onda će, ako Bog da, i svako pametno, iole osjećajno i odgojeno dijete na najljepši mogući način uzvratiti svom roditelju. Jer vidite, to što zdravlje trpi kod majke, to što babo se trudi da radi, zarađuje i da izdržava svoju porodicu, da je hrani od halal imetka, da je usmjerava prema onome što je dobro, sve je s ciljem da bi se postigla porodična sreća, harmonija, sklad i da ta porodica onda lijepo funkcioniše. Da djeca na dobro uzvrate dobrim, da na ono što su roditelji, dakle i otac i majka, puno toga trpili i uložili u svoju djecu. Noćima nisu spavali, danima su bdjeli nad svojom djecom i trudili se da ih usmjere prema onome što je dobro, da ih zaštite i sačuvaju od onoga što je loše, da onda djeca na najljepši mogući način, kada njihovi roditelji pogotovo ostare, iako nisu stari, iako nisu ovisni, naravno ako su roditelji siromašni, dužnost djece dok steknu imetak jeste da ih pomažu i da ih izdržavaju, ako su bolesni da im omoguće liječenje, da podrže svoje roditelje ako nisu obavili hadž ili umru, nisu imali sredstava tada dok su njih odgajali, da to djeca se pobrinu da pošalju svoje roditelje na hadž ili na umru. Ako su roditelji preselili na ahiret, nema boljeg dijela koje dijete može uraditi za svog umrlog roditelja nego da obave hadž za njega. Da prvo za sebe obave, a nakon toga da obave hadž za svoje roditelje. Da naravno vode računa da ničim ne uvrijede svog roditelja za vrijeme života, a nakon što roditelj preseli na ahiret da povedu računa, da mu obave dženazu, da uče dovu za svog roditelja i da nastave posjećivati prijatelje svojih roditelja. Dakle, to je jedan kontinuitet, da dok smo živi potrudimo se da na što ljepši način organizujemo svoj život, ko preseli da se pobrine oni koji ostaju za njega, da se pobrinu o njemu, da ga se sjećaju dovom i da nastave taj dio prijateljstva, jer kroz to će u stvari i roditelj živjeti daleko duže nego što je sam biološki život. Evo, nekako smo, da kažem, ukratko prošli kroz jedan čitav životni vijek djeteta i njegovi tih osnovnih obaveza prema roditelju. Ja bih kratko samo da se osvrnemo na onaj period koji nekako posmatram kao najbitnijim. To je onaj period kada djeca postaju svjesna sebe, kada dolaze u period adolescencije, kada dolaze u onu fazu gdje smatraju, odnosno misle da je nešto ili neko drugi sa strane, da kažem, preči, bolji, da je nečiji drugi način života, da kažem, preči bolje od onoga što njihovi roditelji njima serviraju. Šta možemo poručiti, budući da nam je želja da poručimo osnovne poruke omladini koja gleda ovu emisiju? Šta možemo poručiti našoj djeci? Kako to da budu svjesni da su roditelji ti koji su najbolji prijatelji? Kako to da zaista budu svjesni mjesta i uloge ovoga o čemu ste vi malo prije govorili u uvodu, te žrtve koju su naši roditelji prema nama podnijeli svima pojedinačno? Za svakoga od nas pojedinačno vrlo je važno da se često prisjećamo određenih vrijednosti i
Kur'an to i govori da treba o blagodatima govoriti, da treba o određenim vrijednostima razgovarati, da su roditelji ti koji u prvom dijelu, vrlo je važno da oni to pričaju sa svojom djecom i interesantno je naravno to u psihologiji kada se posmatra da je u jednom periodu djetinjstva dijete misli da su mu roditelji najbolji, najpametniji, niko im nije. Kasnije već oni dobijaju dojam da roditelji maltene ništa ne znaju. To je ta faza izrastanja kada onda naravno i društvo i sredina i šeitan i strasti i svašta nešto utiče na dijete. Nažalost, pokazatelj je i malog odgoja ili slabog odgoja kod takvih osoba koje onda svoje roditelje nazivaju stari, stara, šta ti znaš, ti pojma nemaš, nisi iz ovog vremena. Dakle, to nije pametno ili odgojeno dijete koje sutra može očekivati da će ga neko poštovati ili uvažavati. Uvijek je i jedno i drugo. Pazite, jedna ruka se ne može rukovati, potrebne su dvije. Mi kažemo niti aplauz može jedna ruka, nego potrebne su dvije. I za odgoj ili neodgoj opet su dvije strane. Dakle, i roditelji i djeca trebaju učestvovati i biti aktivni čitav period, jer taj dio odgovornosti koju roditelj ima prema djeci ne prestaje sve dok je roditelj živ. Jer ima jedna šala, žena je zamolila šofera, kaže, molim vas, sačekajte samo dok mi dijete dođe, jer su trebali nakon pauze putnici da nastave putovanje. Kad se pojavljuje otuda ljudi na brkovi brada, kaže, pa to ti dijete. Pa kaže, on je moje dijete. Bez obzira koliko neko bio star. Pazite, ja imam jednu hadžinicu finu, ona ima 90 i nešto godina, njen sin ima 75 godina. To su oboje, dakle, ljudi u dobro poznim godinama. Ali tako ona priča, kaže, moj taj sin, to moje dijete, mislim, on kaže, dođe mi svakog vikenda, donese mi jer živi u odvojenim domaćinstvima, jer bez obzira koliko neko godina imao, ako mu je roditelj još živ, roditelj osjeća da je to njegovo dijete i on njega doživljava, dakle, kao svoje dijete. Ima jedna šala koja je ispričana, pošto na Kavkazu ljudi žive, hvala Allahu, poprilično dugo, i kaže, dedo od 60 godina plače na zidu. Pitaju ga, kaže, što plačeš? Kaže, ružio me babo jer nisam poslušao dedu. Znači, i babo i dedo su mu živi. I pogledajte, i dalje ti odnosi djece. Dakle, ovaj dedo od 60 godina, babo ga je njegov nešto zaružio, jer dedu svoga on nije poslušao, koji je vjerovatno preko 100 godina. Dakle, to su detalji, evo, kroz šalu mi možemo malo to da približimo, da u stvari, bez obzira koliko djeca imala godina i koliko imali njihovi roditelji, taj dio pažnje i poštovanja treba biti prisutan. I da se to stalno, kontinuirano, iz dana u dan uzgaja, odgaja, da se o tome vodi računa, da se o tome brine, jer tu nepažnja je vrlo opasna. Jer neposlušnost roditeljima spada u velike grijehe, to je velika opasnost, jer i poslanik alejhi salatu vesselam među najvrednija djela koja čovjek može činiti ubraja dobročinstvo prema roditeljima. Da djeca, ako žele sutra da njihova djeca njih poštuju, kakvi oni budu prema svojim roditeljima, najvjerovatnije da će i njihova djeca biti prema njima. Dakle, to je povezano. I stalno napominjem, ako su roditelji ispunili svoju roditeljsku obavezu, da su bili roditelji kakvi treba, da su doista posvetili dužnu pažnju, da o svojoj djeci brinu kako treba i da ih odgajaju kako treba, onda i zaslužuju maksimalnu i roditeljsku i dječju pažnju i ljubav i da će djeca to uzvratiti. S tim da je vrlo važno da napomenemo, čak ako se dogodi da su i roditelji nemuslimani, djeca su dužna da im čine dobročinstvo. Jedino se neće pokoriti svojim roditeljima ako roditelji od njih traže da učine djelo koje je nevjerovanje ili koje je veliki grijeh ili teški grijeh. Dakle, to je nešto što djeca tu neće la ta'aten li mahlukin fi ma'siyatil khaliq. Nije dozvoljeno čovjeku da se pokorava drugom u onome u čemu je nepokornost prema stvoritelju. Dakle, djeca samo neće poslušati roditelje tada kada oni od njih traže nešto što je zabranjeno po vjerskim propisima. A sve mimo toga,
da se djeca potrude, da čine dobročinstvo, da lijepo postupaju prema svojim roditeljima, da budu nježni, blagi, susretljivi, da im pomognu kada god je za to potreba, to su dužni učiniti za svoje roditelje. Sigurno da je taj moment, da kažem, mjesta i uloge roditelja sa islamskog aspekta, odnosno kako je Allah dželešanu u Kur'anu i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojim hadisma spomenuo posebno ono na čemu ćemo, da kažem, insistirati u nastavku emisije. Evo, samo predlažem da pogledamo, pitali smo građane Sarajeva šta misle danas generalno o dužnosti djece prema roditeljima, pa da pogledamo anketu. Pa ja mislim da je prije 30-40 godina, stvari do prije rata, bio puno veći i bolji pristup djece prema roditeljima nego što je sada. Da je rat činio svoje i da tako da je jednostavno da nas omladina ne uvažava toliko starije kao prije. Djeca sve više traže, djeca su sve pametnija i pametnija, tako da zavisi puno od opštih društveno-ekonomskih odnosa. Svako dijete želi da ima najbolji PC računar, najbolji mobitel, tako da je vrlo teško svom djetetu reći dokle može da koristi sva ta pomagala, razumijete, normalno da ih ne zloupotrijebi. Djeca su sve više izložena elektronskim medijima i pisanoj štampi i što dovodi do devijacije u razvoju mlade ličnosti. Znači treba biti jako oprezan i iskusan, treba više nekog pedagoškog odgoja prema toj djeci. Treba koristiti, više uključiti i pedagoge, i socijalne radnike, i ovo da ne bi dolazilo do te delikvencije. Jesu, brata, više opuštenija i to. Demokratija i to kaže učinila svoje. Kad bi ja mogao mom djetetu objasniti da je moja mama bila preko 3 godine nepokretna, sam ja hranio, kupao, pravo, bi možda shvatio. Ali pitanje, hoće li ja stići to da mu objasnim? Strašno se puno brzo živi, svi su zauzeti svojim problemima, tako da nema čiste ljubavi, sve je interes. Neka djeca djelomično daju, u stvari zahvaljuju se roditeljima, dok neka koja dobiju sve nema zahvale. Znači gdje ima imana, ima i povratne informacije, ima i odgoje. Evo, Ali Efendija, poznato je i još iz mektepskih dana smo naučeni da je mjesto i uloga dobročinstva prema roditeljima zaista velika. I da Islam pridaje veliku pažnju tome. Čak u nekim kuranskim ajetima, jedan od njih ste vi spomenuli, da Allah dželešanu odmah nakon naredbe ispoljavanja teuhida, jednoća Allah dželešanu stavlja dobročinstvo prema roditeljima. Rekao bih, to je jedan vid podstreka omladini, kako prije, tako i danas i sve do sudnjeg dana, da budu dobročinitelji svojim roditeljima. Ja smatram da je ova tema vrlo značajna i da o njoj treba što više govoriti. Naravno, jedna emisija je prekratka da bi ukazali na sve segmente ili sa svih aspekata, da bi sve to posmatrali, ali ono što možemo kazati jeste da nekada je unutar porodica bilo više međusobnog poštovanja, uvažavanja, stida, da je bilo više razgovora. Nažalost, danas djeca su ili dobar dio djece u virtualnom svijetu, uopšte ne žive realan život. Takvim osobama je onda vrlo teško prići da i shvate i razumiju kakva je njihova obaveza i koje su im dužnosti prema roditeljima. Nije, dakle, to nimalo nebitna stvar, jer samim tim što Allah dželešanuhu stavlja odmah nakon pokornosti uzvišenom Allahu, da samo njega obožavamo, da roditeljima dobročinstvo činimo. To je vrlo bitan segment koji nam govori, ako želite da na ovom svijetu imate stabilno, jako uvezano društvo, onda je neophodno da roditeljima dobročinstvo činite, da o toj generaciji računa vodite, da njih poštujete, da njihove savjete uvažavate, da njihovo iskustvo imate na umu ako želite da napredujete. U suprotnom, ako djeca ne poštuju svoje roditelje, kako onda mogu poštovati nekoga drugoga iskreno? Ako djeca nisu uspjela unutar svoje kuće da izgrade taj odnos, kako onda mogu sa nekim graditi? Jer ja sam pročitao nedavno jedno vrlo dirljivo pismo koje je napisala žena koja je otišla da posjeti svoju kćerku i zeta i njihovu djecu. Imala je želju da noći kod njih.
Ali kaže, tamam sam se obradovala, sjeli smo svi da ručamo skupa, kad je zazvonio telefon i unuk je ponio svoj tanjir, to mu je bio znak da mu se neko javlja i da on treba da se konektuje na internet i da treba da ostvari komunikaciju. Nakon toga, kaže, mislila sam da ćemo sjesti poslije ručka skupa da popijemo kahvu, a zet je otišao u drugu sobu i preko Skype-a kontaktirao čovjeka u Australiji sa kojim dogovara ljetovanje i predlaže naredne godine, kaže, da otputujemo, a kćerka je sa nekim stupila iz Europe u kontakt i, kaže, pokazivala i mene toj osobi, evo i majka mi je došla u goste i ja sam se, kaže, smijala i mahala nekom neznancu, dakle nepoznatoj osobi, potpuno sa kojom nema ništa zajedničko, a željela je ta majka da provede vrijeme sa svojim djetetom, dakle i sa djecom svog djeteta, ali nažalost ni ta kćerka, ni njena djeca nisu iskazala dužno poštovanje prema majki, prema neni i kaže, mislite da sam ostala noćiti? Ne. Kaže, vratila sam se svojoj kući i tu, kaže, vratila se svojoj kućici, svojoj slobodici. Nažalost, imamo dosta osoba koje danas radije biraju i samoću nego non-stop maltretiranje i ja mislim da je to vrlo opasna pojava, da o ovome treba govoriti. Iako su često ti porodični odnosi vrlo kompleksni, vrlo zahtjevni, vrlo osjetljivi, jer tu se i ljudi konfrontiraju, i roditelji i djeca međusobno i sa supružnicima. To često zna biti razlog raznoraznih teških situacija, nekada optužbi, ali treba biti strpljiv. Evo, ja ću kroz nekoliko životnih primjera... U svakom slučaju, vi iz svog iskustva, Ali Efendija, znači nerijetko vam se sigurno dešava, nažalost, da ljudi dođu, da se požale, budući da imaju povjerenje u naše imame, a vi ste jedan od onih koji radi na terenu. Šta je to s čim se vi najčešće susrećete? Upravo, da kažem, svakodnevnica je, nažalost, neću možda kazati prepuna, ali ima često takvih slučajeva. S čim vam dolaze roditelji? Kakve su to pritužbe? Naravno, ja kao imam u prilici sam da se upoznam sa sudbinama velikog broja porodica i ono što ja pokušavam da utičem na porodice da ne dolaze kod imama samo kada su u belajima i problemima, nego dajte da razgovaramo i da tragamo za najboljim rješenjima prije nego što dođe do problema. Da spriječimo. Tako je, bolje spriječiti nego liječiti. Dakle, da napravimo tako ambijent lijep i da pomognemo jedni drugima da imamo i da izgradimo sretne i dobre porodice. Ali ono što kroz upravo te životne okolnosti želim evo u ovoj emisiji približiti našim gledalcima kolika je obaveze djece prema roditeljima. Najbolje to možemo naravno kroz primjere, to se najbolje razumije. Sin je rekao majci, mama, želim ti se odužiti za ono što si me nosila, što si me rodila, što si me odgajala. Reci šta god treba, sve ću da ti ispunim. Hajde, kaže mati, kad već hoćeš, sine, kaže, kupi mi jednu igračku. Sin se odmah iznenadio, čuj, kaže, igračku. Ali kad je već tražila, on je otišao i kupio igračku. I mati je uzela tu igračku i kad je on dao, vaš je lijepa, i baci je. Sin opet u čudu, šta je, vidi da nešto majka, ali čudno mu se ponaša. I kaže, de mi, sine, dodaj onu igračku. On ustane i dodaje. On opet malo pogleda i baci je na drugu stranu. Kaže, mati, šta ti je? Hajde, kaže, sine, dodaj mi. On opet doda, ali kaže, mati, si normalna. Ako još jednom baciš, kaže, ja ti više neću donijeti. Kaže, moj sine, htio si da mi se odužiš. A ja sam htjela samo malo da te testiram, da vidim kako ćeš se ponašati. Samo Allah, dragi, zna koliko si puta bacio, a ja ti vratila igračku sa kojom si se igrao. Ti nemaš sabura, vidite, 2 ili 3 puta da doda nešto. Nemaš sabura a kamoli da mi onda uzvratiš dakle, i trudnoću, i bol porođajni i tako dalje. Onda slučaj kada je jedan od muslimana nosio svoju majku na hadžu na svojim ramenima, pa pita Omera radijallahu anhu jel se odužio za dobročinstvo koje je majka prema njemu učinila, pa dobija odgovor, nije se odužio ni za jedan porođajni bol. Subhanallah. Koliko smo mi
dužni da se potrudimo da uzvratimo svojim roditeljima na najljepši način, jer doista su oni uložili puno. Govorimo o pravim roditeljima koji su se doista založili i koji su puno toga učinili ili uložili da odgoje svoju djecu. I djeca koja žele da se istinski oduže svojim roditeljima, trebaju da se potrude da budu što blaži, što ponizniji pred svojim roditeljima, što tiši u govoru, da ne povrijede svoje roditelje, jer isto tako zagrlit svog roditelja i brinuti o njemu. Jedan je upitao alima da li je on time što nosi svog roditelja, isto tako za vrijeme obreda hadža, da li se odužio to što je roditelj njega u djetinjstvu nosio. Pa je dobio odgovor, tvoj roditelj je tebe nosio želeći da budeš što zdraviji i što duže živ. Da ojačaš i da budeš što duže živ. A ti nosiš svog roditelja moleći Boga da on što prije preseli na ahiret, jer ga osjećaš kao teret. Dakle, to je razlika odnosa ili načina gledanja stvari. Kada roditelj pomaže djetetu, niko ne čuje. Malo roditelj priča. Ima nekih, naravno, koji pričaju da je ulagao, da je... To nisu, govorimo o pravim roditeljima koji se trude i maksimalno zalažu za odgoj i obrazovanje svoje djece i na tom putu ne žale ni imetka, ne žale truda, ne prespavane noći i tako dalje. Ali kada dijete učini dobročinstvo prema roditelju, imate puno djece koja pogriješe. I onda naprave grešku što svima pričaju da su oni roditeljima učinili to, da su oni napravili to, da roditelj je doista prijatelj bez interesa. I takva bi i djeca trebala biti prijatelji svojim roditeljima. Zato je bitno da roditelji i djeca uspostave tu vezu, da se brinu o njoj i da drže do nje sve dok su živi. Jer mnogi misle da se završava funkcija i onda kad naprave taj prekid, tu dođe do gubljenja veze i nažalost onda i do i nemogućnosti da sve to prate i izdrže do kraja života dunjalučkog koja ih povezuje. Zato je važno da shvatimo da ako budemo odgovorne osobe i djeca ako shvate da ako lijepo postupaju prema roditeljima, da će ako Bog da to dočekati i od svoje djece. Jer jedan interesantan slučaj je, unuk je bio vezan za dedu. Međutim, dedo je obolio, nije više mogao da vodi računa o mokraći, o nuždi i onda je žena kao domaćica, snaha njegova, osjećala to velikim teretom. Kad im dođu gosti, čuje im se u kući na mokraću, dedo ne priča nepovezano i tako. I žena je nagovarala svog muža, sina od tog dede, da bi bilo najbolje da ga smjeste u starački dom. Pregovori, međutim, dedo nije bio za to. Unuk pogotovo nije želio da izgubi svoga dedu, kojeg je stalno kad bude u kući ili se vrati, sa njim je unuk provodio dosta vremena. Međutim, na kraju je prevagnulo, dedu će odvesti u starački dom. Prošlo je vrijeme, sin i unuk su otišli da posjete dedu i djed se žali i kaže, slabo im je grijanje u domu, pa te molim da mi deku jednu doneseš. Kaže, imate one deke što su na tavanu, pa mi ponesi, kaže, jednu deku. Eto da nije dedi bilo fizički hladno toliko koliko je bilo, dakle, u duši, ali kada su se vratili kući, sin kaže unuku od dede, dakle svom sinu, da donese deku sa tavana. I maleni se zadržao gore. Kad je sišao, nosi pola deke. I onda mu babo kaže, šta si to uradio? Kaže, prerezao sam deku na pola. Ovu polovicu ću ponijeti dedi sada s tobom, a ovu drugu sam ostavio za tebe kad te ja budem odveo u starački dom, da i tebi ne bude hladno. Naravno, to je bila lampica sinu da treba obavezno ići da dovede svoga oca i vrati kući, da on o njemu vodi računa i brigu, a da ga ne prepušta drugima. Dakle, to je jasan primjer životni
kako postupaš, tako će ti se vratiti. Ako činiš dobročinstvo, ako se trudiš, ako slušaš svoje roditelje, ako si pažljiv prema njima, ako se trudiš maksimalno koliko si ti u mogućnosti da im dobročinstvo činiš, ako Bog da, nadaj se da će to i tvoja djeca znati tebi uzvratiti uz sve one elemente o kojima smo govorili, ako budemo i mi roditelji kakvi trebamo biti. Da zaslužimo i da se potrudimo, da odgojimo i da stalno tu vezu držimo. Jer interesantno je, to je veza koja neprekidno stalno traje i koju trebamo održavati i roditelji i djeca međusobno. Dakle, ne mogu samo roditelji očekivati, bez obzira kakav sam ja, moja djeca mene trebaju slušati. Tačno je da trebaju dobročinstvo činiti, ali će to puno radije, ljepše i bolje raditi ako ste vi roditelji kakvi treba. Niti djeca samo trebaju očekivati od svojih roditelja ako i oni njima ne uzvraćaju lijepim. Dakle, sve je to međusobno povezano. Ja se nadam da koliko god je kompleksno ovo pitanje, ali da će naša omladina shvatiti da je vrlo bitno da svoje roditelje poštuju, da ih ne zovu pogrdnim imenima. Ja čak smatram da i ovo stari, stara i nekakva, da ipak bude babo i mama. Da se zna ispoštovanje ili babuka i mamica, ili dakle iz milja nešto što bi trebalo biti kroz taj lijep odnos, da djeca to kroz poslušnost svojim roditeljima učine dok su im roditelji živi na ovom svijetu, da dok smo živi iskažemo toplu riječ jednim drugima. Riječ ljubavi, riječ saosjećanja, riječ razumijevanja, ali to je opet povezano. Ako su roditelji to znali iskazati svojoj djeci, naučili su ih i odgojili da oni sa Allahovom pomoći to znaju njima uzvratiti. Imate dosta slučajeva danas gdje se dogodilo obrnuta situacija, da su djeca ili omladina kroz svoje kolege u školi ili u mektebu naučili puno o vjeri i o lijepom ponašanju, a nisu to naučili u kući. Da čine dobročinstvo svojim roditeljima, a nažalost roditelji i dalje vrše teror nad svojom djecom, zabranjujući im da idu u džamiju, zabranjujući im islamsko odijevanje, zabranjujući im učenje Kur'ana i tako dalje. To je, da kažemo, jedna vrlo interesantna pojava na koju svakako treba ukazati, da kažemo, i na ovakvoj emisiji. Ali ja savjetujem takvoj omladine, ako oni koji nas gledaju, ako ima takvih slučajeva, da i dalje budu strpljivi, da bez obzira što njihovi roditelji njima nisu iskazali pažnju, da ipak oni njima uzvrate dobročinstvom, želeći zato Allahovu nagradu. Jer doista je poslušnost i pokornost roditeljima veliki sevap, vrlo vrijedno djelo, Allahu drago djelo, što je istaknuto u Kur'anu i u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će djeca koja su pokorna svojim roditeljima od Allaha dobiti kao nagradu i zdravlje, i bereket, i hajr, i hajrli porod, i sve su to detalji koji onda idu jedni za drugima. Zato potrudimo se da koliko god bilo kompleksno, teško, nekada zahtjevno, da se potrudimo da budemo što bolja djeca, da se potrudimo da roditeljima dobročinstvo činimo, da ustrajemo u dovi, jer Allahovu odredbu ništa ne može promijeniti osim dove, kaže poslanik alejhi selam, da od Allaha molimo ako su nam roditelji nedovoljno izgrađeni, posebno u segmentima vjere, morala, lijepog ponašanja, ophođenja, da ih Allah pomogne i promijeni na bolje, da im popravi stanje, da se potrudimo da stalno i ustrajno učimo dove za svoje roditelje kada presele na ahiret, da stalno od Allaha molimo da im podari lijepo mjesto, da im oprosti grijehe, jer roditelj kad preseli na ahiret prestaju mu djela, ali ako ostavi iza sebe hajrli odgojeno dijete, jedan od segmenata, dakle, gdje će mu i dalje dolaziti dobra djela, jeste ko ostavi iza sebe dobro dijete koje moli od Allaha oprost svom roditelju. Dakle, ako želimo da i nakon preseljenja imamo one koji će nas po dobru spominjati, važno je da odgojimo svoju djecu, a djeca koja žele i za sebe hajr, neka budu ustrajna u dovi za svoje roditelji, na taj način ako Bog da će postići veliki hajr. Evo, Ali Efendija, samo za kraj, nerijetko možemo čuti, odnosno i pročitati, i to su naši stari govorili kao u onom smislu, zasigurno će doći onaj moment kada ćemo se stati, onaj kome Allah tako odredio, jeli, nad kaburom svoje majke, svoga oca, i duboko, duboko se zamisliti za sve ono što im nismo, a trebali smo i mogli smo da učinimo. Pa evo, samo jedna kratka poruka za kraj, da se podsjetimo kratko te izjave i da ljudi malo, da djeca, uključujući i nas koji imamo svoje roditelje, da budemo svjesni toga. S obzirom da sam ja imam i da učestvujem i u ispraćaju ljudi sa ovog svijeta, dakle nakon obavljene dženaze i kontakta sa našim svijetom,
U prilici sam da nerijetko saznam da djeca puno plaču i žale što nisu još neke stvari ispunili svojim roditeljima. Zato ja doista želim uputiti svakome pametnom i odgovornom pojedincu, bilo da je muškarac ili žena, koji imaju još uvijek roditelje žive, da znaju da su im dvoja dženetskih vrata otvorena dok su im roditelji živi. Da roditelji stalno uče hajr dove za svoju djecu, da od Allaha mole hajr za svoje vlade gdje god se oni nalazili na dunjaluku. Da je zbog toga važno, jer zbog svih i ratnih okolnosti i agresije na Bosnu i Hercegovinu i raseljenosti našeg svijeta i izvan Bosne i Hercegovine imamo dosta slučajeva gdje su roditelji u Bosni, djeca vani ili puno toga se promijenilo, pomjerilo. Zato je bitno da dok smo živi kažemo jedni drugima toplu riječ. Da dok smo živi jedni drugima poklon damo. Da se potrudimo da naučimo učiti Kur'an, da dok smo živi slijedimo kuranske upute, a ne da učimo Kur'an samo svojim umrlim, nego da dok smo živi da osjetimo hajr i bereket, šta znači živjeti pravi i biti na pravom putu, živjeti u skladu sa kuransko-sunnetskim principima i na taj način osjetiti ljepotu i blagodati onoga što je i Allah htio, a to je da ljudski rod bude uspješan, da kroz slijeđenje upute dobije dobro i ovoga i budućeg svijeta. Ako se nekada i dogodi da dijete napravi grešku, ja savjetujem i roditelje, možda nekada djeca i griješe, a da nisu svjesna toga, da na najljepši način roditelj iskoristi priliku dok je još živ na dunjaluku da posavjetuje svoje dijete. Da ako zna nekoga koga njegova djeca cijene, da mu kaže da obavi razgovor sa njegovom djecom, jer možda nekad čovjek i nesvjesno pravi velike propuste. Da ne kažem uvijek da svi namjerno griješe, nego da ima puno onih koji i nesvjesno prave grešku. Da zapamti i naša omladina da kroz poslušnost roditeljima stiču Allahovo zadovoljstvo, kroz neposlušnost Allahovu srdžbu. Da kroz poslušnost svojim roditeljima i dobročinstvo prema njima oni stiču isto kod Allaha mjesto da će i oni to zaraditi i zaslužiti za sebe. U suprotnom, ako budu neposlušni, da sami sebe bacaju u propast i da će i oni najvjerojatnije biti iskušani time. Zato je važno da uložimo svi maksimum truda da u vremenu i prostoru, jer Kur'an to govori, dakle, ako jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, ne reci im ni Dakle, da se treba obraćati sa na najljepši način uz uvažavanje, poštivanje, jer i nama su roditelji tepali kada smo mi bili mali, pa ako i roditelji posenili, ako puno ostari, ako i na postelji, da budemo strpljivi i izdržljivi i da će zato zasigurno slijediti nagrada kod našeg stvoritelja. A moment kada roditelj preseli, kada tijelo završi svoju funkciju na ovom svijetu, kada duša izađe iz tijela, više neće ta majka niti otac moći da tjelesno osjete ništa od onoga što bi im djeca htjela. I ja ovom prilikom želim i uputiti savjet da se nadgrobni spomenici ne prave, da se ne ulažu ogromni novci za nišane i za pogotovo i oklope koji uopšte nisu ti oklopi okolo i one grobnice, nije naša tradicija, nego da je puno značajnija dova koju će dijete uputiti za svog roditelja, ali da se potrudimo prije toga dok su nam roditelji još živi da im iskažemo toplu riječ ljubavi, pažnje, saosjećanja, da im kupimo poklone, da im podijelimo, da im uzvratimo za sve one dane koje su oni proveli uz nas i da shvatimo da je to naša obaveza, naša dužnost, ali da bude i osjećaj doista naše želje, da mi želimo na dobro uzvratiti onim što je dobro i da kad budemo posjećivali svoje roditelje na mezarju i nazivali im selam, da onda budemo smireni u duši, da dok su bili živi da smo uradili ono što smo mogli. Uvijek će ostati možda taj jedan osjećaj da smo mogli više, ali splet je okolnosti sa svim nekakvim uvjetovanostima kojima smo sad ograničeni, da neke stvari možda i nećemo stići na najljepši način, ali mislim da je vrlo bitno da se prvo roditelji potrude da što više pričaju sa svojom djecom, da ne bude najbolji prijatelj našem djetetu televizor ili internet, da isto tako onda i djeca budu
dovoljno odgojena da onda mogu, ako Bog da, dobročinstvom uzvratiti svojim roditeljima. Ali, Efendija, mi se nadamo da među bošnjačkom djecom malog i velikog uzrasta ima mnogo onih, uz Allahu pomoć, koji će uzeti pouku, koji su gledali ovu emisiju i da ćemo popraviti naše stanje prema našim roditeljima. Vama hvala za gostovanje. Poštovani gledalci, rečeno je da svako ko ima priliku da bude prozvan, odnosno zovnut imenom sine, odnosno kćeri, je dijete, znači da ima roditelja. Pa sve mi koji se osjećamo takvim i koji doživljavamo to, imamo još uvijek otvorena, kao što je Alio Efendija rekao, dvoja dženecka vrata. Nastojimo iskoristiti tu priliku i steći što više dobrih dijela. Hvala vam za još jedno gledanje emisije Alternativa. Do narodnog druženja. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.